Dobar dan svima. Ukoliko netko u ovom trenutku ima ispred ekrana, naime, doček naših rukometaša je ipak događaj dana broj 1, ali evo ja ću reći da smo mi njih ispratili na utakmicu protiv Francuske, pa je taj ispraćaj u stvari ujedno i doček sa strane nas u Karlovcu. Vjerujem da ima zainteresiranih za ovaj današnji razgovor. Ideja je da iskoristite prigodu pa pitate, komentirate, predlažete, pa možda i kritizirate ove neke situacije koje su vezane uz naš grad Karlovac i projektne i komunalnu svakodnevicu i društvenu svakodnevicu. Na kraju krajeva ovdje je prilika da i na neki način ja sa svoje strane iznesem i podijelim sve one informacije koje su bitne za funkcioniranje, odnosno za funkcioniranje grada prije svega. Karlovac u zadnje vrijeme, vjerujem da ćemo se svi oko toga složiti, zaista živi jedno intenzivno razdoblje ulaganja i tu ne mislim samo na materijalna ulaganja, mislim i na onaj dio koji je nešto drugo osim slikovito rečeno cementa, asfalta i gradnje. Naravno da jednako uz sve to nastojimo i brinemo i stalo nam je da i one društvene aktivnosti koje su u gradu bitne, da ih na neki način s našim građanima dijelimo. Naravno, kad govorimo o projektima, onda ih nekako treba ih dijeliti na nacionalne, gradske, naravno i županijske. Evo, imam jedno pitanje. Kako je došlo do 56 oštećenih kuća? Jeste li smjestili te ljude? Pa evo, prije svega kad govorimo o tom stvarno velikom problemu u našem gradu koji se pojavio uslijed izgradnje vodokomunalne i obnove vodokomunalne infrastrukture u našoj Zvijezdi, uslijed radova je stvarno došlo do oštećenja pojedinih objekata. Naravno da te brojke o kojima svi govore nisu baš uvijek točne. Ono što je sigurno točno to je da je na 5 objekata stvarno došlo do velikih oštećenja. Naravno i ta oštećenja kao takva, njihova razina oštećenja je uvijek za neke stručne ljude i za ono što oni trebaju na neki način protumačiti, ali definitivno je u nekim objektima došlo je do oštećenja objektima gdje imamo i stanovnike u našoj Zvijezdi i s te strane mi smo od početka s njima razgovarali. Naravno, Vodovod i kanalizacija kao naručitelj je preuzeo obvezu i u konačnici snošenja troškova kod onih obitelji kod kojih je došlo do potrebe da se izmjeste iz svojih objekata, odnosno imamo i nešto vezano za poslovne prostore. U ovom trenutku to je 5 lokacija gdje je trebalo pronaći neko drugo rješenje. Što se tiče broja oštećenih objekata, puno više je tih nekih manjih oštećenja koja su se dogodila uslijed radova. Naravno da mogu to ovako malo i ono što se kaže iz srca reći, svi smo na svoj način, a reći ću i frustrirani, jer to nitko nije na kraju krajeva očekivao. Ali evo, takve stvari se događaju. Bitno je da mi u ovom trenutku s našim građanima komuniciramo intenzivno, sa svima. Ok, ne mogu reći da se oko svih detalja u startu složimo, ali isto tako je zajednički stav da izvođač radova mora poduzeti određene radnje da bi obnovio, odnosno sanirao oštećenja. Vjerujem da ovih dana će se krenuti u onom dijelu Radićeve, odnosno ovih okolnih ulica koje su sad pri kraju ili su gotove, krenuti sa saniranjem tih manjih oštećenja tipa otkrhnutih stepeništa ili onaj dio koji je vezan za vrata, nešto imamo i na fasadama. A što se tiče ovih velikih oštećenja, mi smo tu kao grad, moram to reći sa svoje strane, sam to tražio, a VIK je preuzeo obvezu da se tehnički, znači projektantski
odrade projektiranja i mi smo poslali izvođaču zahtjev da krene, odnosno da nas izvijesti na koji način i kako namjerava to sanirati. Ima tu dosta i ovih pravnih nekakvih tumačenja. Jedan od zahtjeva koji je inicijativa građana na sastanku prije 10 dana iznijela je bio da se redefinira u potpunosti polica osiguranja, što smo u startu podržali i taj dio smo isto tako poslali, odnosno podnijeli smo zahtjev izvođaču da to riješi. Ovo je sad, evo ga jedno pitanje, isto tako opet vezano je uz Zvijezdu. Pa dobro, Radićeva ide svome kraju, mislim da je to vidljivo i na terenu. Vjerujem da ćemo kroz nekih, ja se iskreno nadam, mjesec i pol dana, slikovito rečeno, doći i do straže. Idu i ova okolne ulice. U Tomislavovoj ulici nam je malo bio problem jer obnova samostana nije išla onim intenzitetom kako smo očekivali. Naime, radi se o obnovi fasade, pa skelu se ne može ukloniti. Natječaj za obnovu fasada, znači mi smo osigurali u jednom dijelu sredstva u gradskom proračunu, mislim da će do kraja ili možda čak i prije do kraja veljače javni poziv biti objavljen. A što se tiče potpora, jednako tako naši obrtnici znaju da potpore idu u veljači, odnosno krajem veljače. Mislim da ovo dosad što smo s njima dogovarali u zadnje 2 godine, mislim da im je bilo od koristi, premda smo svjesni da im je bilo otežano poslovanje, ali na neki način smo svi svjesni da ova ulaganja će sigurno i njima kroz neko vrijeme sigurno ne samo olakšati, nego i učiniti poslovanje lakšim. Što je s brodarcima? Tamo su ljudi radi vašeg propusta u upravi dovedeni pred desetljeća suda i bez pristupa kući, nikakve sankcije. Kako u upravi dovedeni pred desetljeća suda? Dobro, moram priznati da možda malo ne razumijem ovo pitanje, ali što se tiče brodaraca, moram reći sa svoje strane da ne mogu prihvatiti nekakav naš propust. Naime, u brodarcima smo intenzivno na terenu, prije svega što se tiče obrane od poplava i sad u ovom trenutku obnove vodoopskrbe. Bio sam na terenu što se tiče vodoopskrbe, odnosno onog dijela gdje ljudi nisu mogli adekvatno prometovati. Vjerujem da je to sad riješeno i da to nije više toliki problem. Evo ga, mjesni odbor Borlin je izrazila kako postoji mogućnost uvođenja besplatnog javnog prijevoza, pošto se sad subvencionira velikim dijelom sve. Htjeli smo riješiti pitanje nedostatka parkirališta. Pa mi smo uveli novi sustav javnog prijevoza ove godine i moram reći da smo bili spremni da će ipak trebati neko određeno vrijeme da se sve to skupa uskladi, da zaživi, mogu to tako reći, jer nemamo baš tu kulturu javnog prijevoza koja se s godinama izgubila zbog lošeg javnog prijevoza, ne treba ni od toga bježati. Da, išli smo sa besplatnim javnim prijevozom za naše umirovljenike, neke linije smo čak malo i korigirali, ali tu negdje mislim da ćemo kroz naredno vrijeme prateći stvarno što se događa, slikovito rečeno, ugađati taj javni prijevoz. I da, ideja je da u jednom trenutku s javnim prijevozom riješimo i dio problema sa parkiralištima u gradu. Koji vam je najbolji, a koji najgori dio obnašanja dužnosti saborskog zastupnika? Pa dobro, evo ja sam uz poziciju gradonačelnika, ujedno i dužnosnik, odnosno saborski zastupnik. Ja sam zamjena za našu županicu Martinu Furde-Hajdin, čija dužnost je nespojiva sa mjestom saborskog zastupnika. Ima nas dosta gradonačelnika, moram reći, u Saboru i na neki način, pa evo, reći ću i to, bez obzira kojoj političkoj opciji, sa te neke svoje lokalne razine, bazne razine politike, mislim čak i da pozitivno utječemo na određena zakonska rješenja, a mislim da tu nema najbolji i najgori. Ja posao i gradonačelnika i posao saborskog zastupnika stvarno doživljavam kao odgovoran posao, ozbiljan posao. Naravno da kad govorimo o Saboru, nažalost moram priznati da je Sabor nekako institucija koja baš nema veliki ugled u hrvatskoj javnosti. Ja se osobno trudim stvarno kao i na lokalnoj razini
tu razinu odgovornosti i komuniciranja prenijeti i u Sabor. Držim da ima puno tih, pa ja bih rekao, preteških riječi u Saboru. Mislim da to čak i nije toliko potrebno, ali ja, što je tu je. Mjesni odbor Ladvinjak Selišće, smeđe kante. Držim da što se tiče biootpada, o tome govorimo, za sad nije predviđeno da se smeđe kante za biootpad vode, odnosno organiziraju po mjesnim odborima. To će vjerojatno u budućnosti na ovaj ili na onaj način biti zanimljivo, premda smo mi dijelili kompostere. Dijelili smo kompostere po mjesnim odborima, to je neko rješenje. Isto stanje koje trenutno nagrađen javni prostor, možemo... to vezano za Orlovac, to je registrirano i to će ići u obnovu što prije. Zašto neispravna vodoobojna voda, bistra voda ispravna, neispravna? Zašto izbjegavati riječ kada i dok curi neispravna da je neispravna? A ova tema zamućene vode ili kako je vi ovdje nazivate obojene, mislim da je to jedna puno za sve nas ozbiljna tema. Naravno da ono što sam ja uvijek govorio, ako dođe do zamućenja, da ta voda nije za korištenje i da treba učiniti ono što je potrebno da bi se voda izbistrila. Što se tiče razloga i uzroka zamućenja, ono što je definitivno utvrđeno, o tome smo puno puta govorili, radi se o činjenici da je najveći dio zamućenja vezan uz određene radove. Isto tako radi se o tome da mi ovdje na neki način imamo i dosta tih puknuća koje onda izazivaju probleme, pogotovo kad kod tih puknuća dođe do taloženja u cijevima, odnosno to dođe na kraju krajeva do krajnjeg korisnika. Ono je osnovno zdravlje i zdrava voda je naš interes. Uvijek smo komunicirali otvoreno, uvijek smo tražili da građani imaju sve informacije. Vjerujem da u ovom trenutku ipak se sve to skupa donekle smirilo, pa i radovi su u jednom dijelu završeni. Držimo sve pod kontrolom. Može li se povećati frekvencija odvoza plastičnog otpada? To smo već povećavali ove godine, ali ono što nam je drago morat ćemo pojačati, zato očito građani puno više odvajaju, pogotovo plastiku i papir. Nije za korištenje, dakle neispravna. Opet o zamućenoj vodi. Pa mislim da je Povjerenstvo za zdravlje, za vodu za ljudsku potrošnju o tome puno pisalo i to su ljudi od struke, ja ne bi ulazio u to. Puno puta sam o tome govorio, mislim da s te razine nema nekih nejasnoća. Mogu razumjeti da građani imaju svoje mišljenje, da ne prihvaćaju određene stavove, ali evo, to je sad naš osnovni cilj je da struka u konačnici i stane iza onoga što treba. Ja mislim da sve informacije koje su dolazile do građana su potpune, cjelovite i točne. Zašto pruga kroz grad, centar grada nije sanirana nakon željezničke nesreće i zašto vlakovi divljaju? Pa imamo tu jednu situaciju sa HŽ infrastrukturom, komuniciramo o tome i činjenica je da su oni usporili vožnju kroz grad. Imam to čak i potvrdu od svojih susjeda jer i moja zgrada je odmah uz prugu i držim da taj dio je pod kontrolom. Što se tiče sanacije, mislim da je sanirano onako kako treba. Dobivaju termin od vremena na temelju seniorskih. Zašto se ne kontrolira ko ima koliko djece? Pa što se tiče termina, mi nećemo uspjeti riješiti taj naš problem dok ne završimo, odnosno dok ne izgradimo dvoranu u Luščiću, dvoranu pri osnovnoj školi Braći Seljan i još idu 2 dvorane u školu Mahično i Rečica. Naravno da ovaj centar grada neće vjerojatno gravitirati prema Rečici, odnosno Mahičnu. Nama je cilj da naše škole idu u jednu smjeru i mi sad idemo u jedan veliki investicijski ciklus, ne samo s europskim novcima, nego i sa kreditnim zaduženjima. I ako mogu, nisam baš sklon davati neka velika obećanja, ali ovdje stvarno mogu reći da ćemo mi do kraja 27. imati sve škole u jednoj smjeni, a onda to znači i nakon 16 sati naše dvorane na raspolaganju svim sportskim objektima. Mislim da je to onaj cilj i na koncu priča, odnosno tema jedne smjene.
nije samo obrazovno pitanje, nego to je i poslovno prije svega, ali i demografsko, jer to onda otvara roditeljima da organiziraju svoj poslovni život onako kako treba. Pruga nije sanirana. A dobro, sad se možemo razgovarati na toj razini. Ja stvarno čisto sumnjam da bi bilo tko pustio vlakove, pogotovo putničke po toj pruzi, da iza toga ne stoji odgovorna odluka da je pruga sanirana, odnosno da je sve onako kako po pravilima mora biti. Čini mi se da je to nekakav osnovni stav. Na koncu bio sam i kad se dogodila nesreća na lokaciji, a bio sam i poslije kad je promet krenuo, tako da stvarno vjerujem ovdje ljudima koji stoje iza toga. Pa tema cjelodnevne nastave, to imamo ovo što je vezano za Draganić. Naime, to je pilot projekt i on će pokazati sve svoje prednosti, a moguće i nekakve nedostatke. Ono što je nama posebno važno, to je da se može nastava organizirati u jednoj smjeni. Na koncu, dok sam još bio ravnatelj gimnazije 2009. godine, mi smo krenuli u jednu smjenu i sam sam svjedočio koliko je to u stvari kvalitetno rješenje. Ono što je nama posebno važno, da škole mogu organizirati puno više grupa produženog boravka. I to je ovaj dio koji je vezan za roditelje, odnosno za poslovanje. Znači, cilj nam je da imamo stvarno, da svako dijete ima svoje mjesto u vrtiću i da onda kad krenu u osnovnu školu, da postoji prostor za organizaciju produženog boravka. Mi smo inače zadnjih godina dosta u to ulagali i to je u biti poanta jedne smjene. Novo izgrađena cesta, tehnički pregled prema informacijama od prošlog tjedna bi trebao biti skoro od strane HŽ infrastrukture i onda ta cesta ide u potpuno u promet. Govorimo o cesti na Orlovcu koja je izgrađena zato što pružni prijelaz na Orlovcu uslijed izgradnje drugog kolosijeka Karlovac-Leskovac će se dokinuti, tako da ja vjerujem da ćemo kroz nekih 2-3 tjedna tu imati malo preciznije informacije. Vjerovali su i radnici na trajektu dok ih nije poklopilo. A dobro, mislim da ta tragedija koja se je dogodila, kako god, nažalost, nastradali su 3 ljudska života, patnju trpe najviše njihove obitelji. Ja ovdje stvarno vjerujem da ovaj dio koji je vezan uz havariju koja se dogodila na pruzi, da je to sve u redu. Naravno da ne mogu kao gradonačelnik tvrditi, odnosno govoriti o tome na toj nekoj tehničkoj razini kao netko tko za to odgovara i koji o tome mora puno više znati i na koncu, ako treba dodatno neko pojašnjenje, možemo ga i tražiti. Evo, to mi je sad palo na pamet da se tu HŽ infrastruktura i detaljnije očituje po tom pitanju. Pa dobro, ta tema zapošljavanja u gradskoj upravi, ja ću vam reći jednu stvar, nevezano direktno za ovo, ali jedan od projekata koji nije ni gradnja, ni izgradnja, ni rekonstrukcija, ni sanacija, na koji sam ja posebno ponosan, je projekt Otvorenog Karlovca. Odnosno, to je onaj dio gdje svaki građanin može provjeriti račune svih gradskih tvrtki, gradske uprave, ustanova i vidjeti tko je i na koji način i zašto se troši njihov novac. I mislim da je to jedan od projekata koji, ili aktivnosti koji je po meni bitan za izgradnju povjerenja između građana i vlasti, koja god bila to vlast. Što se tiče zapošljavanja, ja tu stvarno ne mogu se složiti s vama. Ono što mi cijelo vrijeme inzistiramo, ja osobno, to je da svi moraju proći procese provjere, odnosno testiranja i nakon toga se donose odluke. Nije to po babi i po stričevima. Naravno da će uvijek biti zašto ovaj, a ne onaj, ali ono što odgovorno tvrdim da ljudi koji dolaze raditi, prije svega, naravno, ne može se ocijeniti motivacija ničija jer nemamo uvjete za to, ali testiranja pisana ili usmena su lako provjerljiva. Zašto Marjeta ne obilazi klubove pa da vidi koliko je stvarni broj djece na treninzima, nego se dijele termini?
A Tomica, ne znam što bih vam odgovorio na ovo pitanje. Više puta smo sa Karlovačkom športskom zajednicom i sa gospođom Čelić o tome razgovarali. Postoje određeni, naravno, nedostaci, pogotovo što se tiče termina, ali evo, nekako, ako mogu ovako otvoreno reći, mislim da KŠZ ipak o tome nastoji voditi brigu koliko je god moguće. Svjestan sam i znam da ima tu još puno prostora za napredak, vidjet ćemo. Recimo, saznali smo za posljednje natječaje imena na zidu. Ne znam sad o kojim imenima pričate i o kojem zidu pričate. Ali isto tako, ne znam koliko smo poništili natječaja zadnjih godinu dana, jer ljudi koji su se javljali nisu ispunjavali uvjete. Ne bih sad išao u detalje. Greb je pao za posao koji je radio. Šta bih ja sad trebao odgovarati poimenično? Ne, mislim da to nema za to potrebe. Dopuštam da vi imate svoje mišljenje i da na koncu imate svoje tumačenje, ali ne mogu se složiti s vama. Na odgovor da svi prolaze testove. Pa, kažem vam da postoji jasna procedura, na koncu postoje ljudi koji za to snose odgovornost i ja stvarno mislim da su oni tu krajnje odgovorni. Mislim da ovdje ne treba izvlačiti nikoga ponaosob, niti posebno imenom i prezimenom, ali ono što odgovorno tvrdim da nastojimo da gradska uprava i gradske ustanove i tvrtke funkcioniraju baš onako kako bi trebali funkcionirati. Na svim razinama. Često puta nam se događa da zbog te neke negativne percepcije koja je stvorena, pogotovo kad je riječ o politici, često puta nam ljudi na neki način ostane u eteru da, potrebit ću taj izraz, sve su neki uhljebi i ne znam što. To nije točno. U gradskom sustavu, ja ću govoriti o Karlovcu, postoji puno marljivih, stručnih ljudi koji svoj posao rade motivirano, iskreno i sa znanjem. Inače se ne bi radilo toliko dobrih projekata u našem gradu. Iza toga stvarno stojim. Naravno da nije sve idealno, ja uvijek govorim da možemo bolje. Ono što je meni možda i po karakteru bliže, neke stvari bi trebale biti brže, ali ne mogu se složiti da je sve, odnosno da ljudi koji rade u gradskom sustavu da su to najvećim dijelom ljudi koji to ne obavljaju kako treba. Nekako mislim da to nije točno. Prošećite na tržnici petkom, jako javno šeću. Ne znam, ne mogu razumjeti. Ja inače jesam na tržnici, istina Bog, subotom, ali ovim radnim danima baš i ne, tako da ne mogu komentirati. Ne znam zašto je problematično kad mi koji smo na tim nekim dužnosničkim pozicijama ili pozicijama u odlučivanju, zašto kad mi spomenjemo riječ odgovornost, zašto to izaziva onako čuđenje u najmanju ruku. A ne znam koji su to djelatnici koji stignu za radnog vremena na frizuru, ne mogu to komentirati. Inače, što se tiče radnog vremena, mislim da tu stvarno nastojimo imati stvarno kontrolu nad tim. Mislim da je imamo. Na koncu svi naši direktori i ravnatelji imaju jednu razinu odgovornosti. Ja ću opet stajati kod toga da najveći broj zaposlenika gradskog sustava nema vremena ni za frizuru, ni za doma skuhati ručak, niti za obaviti kupnju. Stojim kod toga. Nekako mi se to čini bitno. A dobro, ovo su sad već neke informacije koje ja kao gradonačelnik nemam i ajde, ne moram ni kontrolirati. Ne mogu kontrolirati, ali opet
Ponovit ću, znam da možda malo sad zvučim onako i uporno u najmanju ruku, ali najveći broj ljudi koji radi u gradskom sustavu svoj posao radi vrlo dobro, ako ne i odlično. Mislim da mi je, samo malo, ako mogu tu nešto malo vratiti. Što kažete na novu listu? Novu listu? Nezavisnu. Hoće biti neka nova lista? O čemu se radi? Možda malo preciznije. Ne postoje privilegirani djelatnici, ne slažem se sa vama, Heri. Ne mogu odgovoriti ovo za nezavisnu listu ako ne dobijem malo više informacija, možda ih možemo ovdje dobiti, ne znam. Idu izbori pa se onda mnogi se nekako pokreću. Gledajte, što se tiče izbora, ja mogu govoriti o sebi, mogu govoriti o nama koji smo trenutno u poziciji vlasti. Mi na ove izbore idemo stvarno otvorena srca i otvorena uma, jer mislimo da smo protekle 4 godine pokazali ne samo da nam je stalo, nego i da znamo i da promišljamo Karlovac puno šire od svega onog što mi trenutno živimo. Naravno da svatko ima pravo angažirati se, složiti listu. Na koncu znamo i da oporba kao takva isto tako jako intenzivno se sprema za izbore. Bože moj, ja stojim kod toga da, sad ću biti malo ne patetičan, ali možda malo, 90. godina je u Hrvatskoj izborena i demokracija i to treba poštivati svaku odluku građana, ali ja sam uvjeren da će građani prepoznati naš rad. I ono što ja u biti stalno govorim, da svatko može za svoj grad učiniti nešto gdje god da je, što god da radi. I onu frazu da budemo podrška jedni drugima, tu ne mislim prije na politiku, niti političku, nego mislim čisto na razini onog da smo svi stanovnici istog grada i da nam je na neki način svima u interesu da se Karlovac razvija. Pa ako mi se predoče dokazi, onda znamo što se radi sa dokazima. Ja tu nemam nikakvu dilemu. Ja mogu samo ponoviti ono što često ponavljam, to je da se nadam i da sam uvjeren, ne mislim tu samo na direktore, ravnatelje, pročelnike, nego na sve. Da stvarno ljudi dolaze na posao sa onim raspoloženjem s kojim ja dolazim na posao, a to je da damo od sebe najbolje. Ako postoji netko da to tako ne radi, a vi tvrdite da imate neke dokaze, ok, ajmo vidjeti dokaze. Nema problema. Ovdje se spominju i neka imena, vezano za očito, to je za nezavisnu listu. Gledajte, ono što ja mislim da je ovdje posebno važno kad govorimo o lokalnoj politici, o ovim našim aktivnostima, da ja to mogu svjedočiti s pozicije gradonačelnika. Riječi su jedno, djela su drugo. Nekako mi se čini da će nas građani ipak dijeliti po djelima, a ne samo po riječima. Mislim da sam ja, ali i moja zamjenica, ekipa koja je sada u poziciji obnašanja vlasti, da su naša djela ipak zaslužila povjerenje građana, da će to tako i biti. A dobro, Bože moj, svatko bira neki svoj politički put. Ove godine su samo malena djeca od djece plaćala klizalište, ako je grad. Ne bi se složio s vama. Sigurno malena djeca od djece nisu plaćala klizalište. Možda klizaljke, to ne znam, moram priznat, ali za klizalište znamo da je bilo besplatno, pogotovo u vrijeme adventa, s tim da smo išli i sa akcijom da sva djeca sa karlovačkom kulturnom iskaznicom, to je isto jedan projekt kojeg smo ove godine pokrenuli, da na neki način, pogotovo osnovnoškolce,
motiviramo da na neki način koriste sve one usluge koje im naše ustanove u kulturi nude, da ih puno više koriste. Znam da su oni mogli ići na klizanje besplatno, s tim da su imali u jednom trenutku, to je bio, čini mi se, siječanj, odnosno u siječnju, da sa tom Karlovačkom kulturnom iskaznicom su imali i besplatan prijevoz autobusom, pogotovo se radi o djeci koja su u mjesnim odborima, koja su udaljenija od samog klizališta. Ako je to točno, onda tako nije bilo planirano. Ali dopustite da evo to ne znam, pa da ćemo provjeriti. Ali nekako mi to malo ne drži vodu, moram priznati, vezano za malu djecu. To mi je malo neprihvatljivo, ako je tako bilo. Kada kreću radovi u Draškovićevoj ulici, postoji plan prometovanja kada radovi krenu, da to nije ono što smo čuli, prometovanje jednom trakom. Ovako, što se tiče Draškovićeve ulice, s obzirom na ove poteškoće i probleme koji su se događali u Kraševoj, radi se o tome da je i s naše strane, s razine gradske uprave, išao zahtjev prema Viku, tu prije svega mislim na struku, da se stvarno do detalja provjeri na koji način i kako se mogu odrađivati radovi u Draškovićevoj, jer je utvrđeno, i Viki tu odradio neka istraživanja, utvrđeno je da i ti objekti su isto poprilično, kako su meni rekli, problematičnih temelja. Biću tu možda neprecizan do kraja. I u ovom trenutku čak postoji opcija, to smo na koncu i komunicirali, da ako se ne nađe adekvatno rješenje za provođenje tih radova koji će garantirati sigurnost, odnosno maksimalnu sigurnost, da se čak ti radovi u ovom valu i ne rade, ali naravno to je vezano i uz ovaj dio europskog projekta, jer postoje uvjeti, tako da to će se još trebati provjeriti, ali sve opcije su na stolu. Ulaz u Zvijezdu, dostava autom. Pa evo, što se tiče prometnog rješenja, ono je, pa mogu čak reći u konačnici i pri kraju. Da, u jednom dijelu Zvijezde će biti onemogućen promet automobilima, mi zato krećemo sa projektom obilaznice Zvijezde. Ona je u projektiranju, za nju su osigurana i sredstva iz ITU mehanizma. Ima tu par još imovinsko-pravnih čestica koje treba riješiti. Ja vjerujem da ćemo mi kroz narednih, nekakav plan je bio do 1. ožujka, kad se sve to malo izbistri, ići ćemo sa predstavljanjem prometnog rješenja. Naravno da stanari i oni koji posluju u Zvijezdi će imati posebne privilegije u smislu da im bude neometan život, odnosno poslovanje, ali za sve ostalo će biti drukčije rješenje. Pa ja ne znam, evo moram reći da ja živim u Grabriku i imam dosta poznanika i prijatelja i problem kod vode je stvarno na određenim lokacijama u gradu. Činjenica je da mi nemamo problema sa zamućenjima, odnosno s tom pojavom, i ovo kupovanje vode, to je ono nešto što smo već puno puta komentirali. Lokacije su detektirane, na njima se radi, mislim da je posljednjih mjesec dana vidljivo da se sve to skupa smirilo. Ima više djece, to je sad onaj dio malo i dobre volje nastavnika, zato što nemamo dovoljno učionica. Vi ste upravo spomenuli Dubovac i Grabrik, to su dvije škole koje su dvije smjene. Onog trenutka kad se završi osnovna škola Luščić, a ja sam uvjeren da će biti gotova najkasnije do kraja 27. a i prije se nadam, onda će te dvije škole preći u jednu smjenu i one će imati prostora za puno više grupa za produženi boravak. Drugi kolosijek, ovaj dio radova infrastrukturnih građevina od Leskovca do Karlovca se već radi. Tu je pala neka nabava, znam da su morali to u HŽ infrastrukturi potpuno mijenjati. Za sami kolosijek, odnosno za ove pružnu infrastrukturu. Ono što je bitno, i to mogu svjedočiti iz pozicije saborskog zastupnika, taj projekt je u proračunu
Vlade Republike Hrvatske i on će sigurno ići. Poslovna zona Selce, da, mi smo u postupku otkupa parcela, grad Karlovac, do sad smo, mislim, skoro nekih 500.000 eura potrošili na otkup parcela za prometnicu i to je ono to je nužni preduvjet da se to napravi. Moram reći da smo taj dio prometni uskladili sa Hrvatskim autocestama s obzirom na projekt trećeg kolosijeka i novi silazak sa autoceste. Ja vjerujem da ćemo mi imovinsko-pravne odnose uspjeti riješiti do polovice ove godine, a onda kasnije slijedi ona obveza grada izgradnje prometnice i infrastrukture kompletne. Ono što imam informacije to je da privatni vlasnici van trase prometnice u Selcu isto tako očito ima interesa, prodaju svoje parcele. Nekako mislim da ta lokacija je posebno interesantna. Istina Bog, u poduzetničkoj zoni Selce mi se čini da će, odnosno po UP-u Selce dolje je uglavnom predviđena distribucija s obzirom uz autocestu, ali vjerujem da će to isto doprinijeti novim radnim mjestima u Karlovcu. Drugi kolosijek Karlovac Oštarije, to se projektira, Ministarstvo prometa je nadležno u tom dijelu. Neka predstavljanja određenih rješenja su već bila. Moram reći da smo mi sa svoje strane imali sastanak sa HŽ-om vezano za ovaj dio koji je vezan za stajalište u novom centru, da se ta dva projekta usklade. Kada? To je teško pitanje, bez nekog velikog uvijanja. Pričate o projektu vjerojatno za željeznicu. Da, za to su novci osigurani i drugi kolosijek Leskovac-Karlovac ide, to se više zaustaviti ne može. Na koncu to je i puno šira priča od Karlovca pa i od Hrvatske, to je pitanje koridora prema Rijeci. Ono što je nama važno to je da i mi na tome inzistiramo. Na koncu i ova cesta koja je napravljena na Orovcu, napravljena na inzistiranje grada Karlovca, da se zadovolje sve oni nužni uvjeti i najviši standardi zaštite i od buke i od onog dijela koji je vezan uz potrebe dodatnih parkirnih mjesta. Znači ide obnova željezničkog kolodvora, izgradnja parkirališta u Drežniku. Ne bih sad ulazio u detalje, ali znam da kad je nabava bila, znam da je u tom dijelu bilo nekih problema i sa javljanjem vanjskih tvrtki, ali ne mogu o tome preciznije ništa reći jer nije u našoj nadležnosti. Geotermalni izvor, pa evo, mi smo bušotinu pripremili, intenzivno tražimo investitora u smislu podrške financijske, tu smo nastavljeni na ministarstva, odnosno na Vladu Republike Hrvatske. I dalje stojim iza toga. To je onaj dio kad bi ja htio da nešto ide brže. Jel? I dalje stojim iza toga da je to budućnost ne samo obnovljivih izvora energije, nego i budućnost grada Karlovca što se tiče toplinarstva. Bilo bi nam super kad bi napravili istražnu bušotinu pa se pokazalo da je temperatura vode puno veća, da se onda može razgovarati i o proizvodnji električne energije, ali o tom potom. Pa ja mislim da obilaznica Zvijezde će u stvari otvoriti Gazu potpuno. Ovo što do sad nismo imali, naravno uvijek se spominja onaj legendarni most koji će jednog dana sigurno biti, kad će to biti o tom potom, ali držim da će obilaznica Zvijezde koja u biti je nastavak na Draškovićevu i dolazi prema Kurelčevoj, da će u biti otvoriti Gazu u potpunosti. Tamo imamo ono bivše onaj državni prostor koji je služio za zbrinjavanje izbjeglica. Mislim da će to u biti korak koji će Gazu u svakom smislu još u biti puno jače povezati sa gradom, a onda samim tim i možemo razgovarati o nekim ulaganjima. Pa što se tiče inicijativa, mislim, imali smo mi uvijek inicijative, ne trebamo se mi oko toga nešto posebno ne slagati. Ono što ja sa svoje strane stvarno inzistiram i
kontinuirano s njima i razgovaramo. Evo recimo samo jedna informacija, mi smo vezano za aglomeraciju, u zadnje 2 godine je odrađeno više od 150 sastanaka na koji su bili pozivani građani. Znači mi ne bježimo od razgovora, ne bježimo od problema, ali isto tako što se tiče inicijativa građana, moram reći da onog trenutka kad inicijative krenu koketirati sa političkim opcijama, to definitivno, a ovdje se ne radi o koketiranju, ovdje se radi o stvarnom političkom angažmanu pojedinih političara, onda to definitivno dobiva jednu novu dimenziju. Ono što ću ja reći, svaka moja izjava ili tvrdnja ili priopćenje ili presica, ja moram jako dobro provjeriti sve ono što ću reći. Činjenica je da pojedini političari to ne moraju, pogotovo ovi koji su u oporbi i koji traže neki svoj politički prostor. I iskreno, mislim da se je, pogotovo kod problema zamućenja, ali i kod problema u Zvijezdi, puno toga netočnog izreklo i dobilo je popriličnu pažnju, ali ono što je meni, i tko god je na mom mjestu, mislim da je to osnovni postulat, to je da problemi kao takvi su i naši problemi i naš fokus mora biti na rješenje problema. Ovaj politički dio, i moram reći to koketiranje inicijativa sa pojedinim političarima, mislim da to ne pridonosi rješenju. Pa dobro, što se tiče sastanaka kojih ne bi trebalo biti, ne bi se ja složio s vama. Dapače, vjerojatno ste nekad imali prigodu nešto odrađivati kod sebe doma, pa nije baš sve išlo onako kako ste planirali. Na koncu, s obzirom da se radi o komunalnoj i vodokomunalnoj infrastrukturi, pa i velikim intervencijama u ceste, ono što je bitno, svi građani na koncu imaju potrebu i pravo tražiti neka pojašnjenja, neki su ih i tražili i mislim da su ti sastanci bili korisni. Nastavak aglomeracije 2, tu vjerojatno mislite na ovaj dio Selce-Gradac, Pokupska dolina, Velika Jelsa. To je budućnost u jednom trenutku, znači nakon što se riješi Žumberačka na Borlinu, dolazi na red Velika Jelsa, to je isto jedan zahtjevan projekt, odnosno ovo projektiranje koje je u tijeku vezano za Selce, Gradac i taj dolje dio, to će, ja vjerujem, biti jednog dana, iskreno ne vrlo brzo. Hoće li na kraju grad morati platiti štetu? Pa moj stav je od početka jasan. Odgovornost za štetu u ovom trenutku, ako mene pitate, ja nemam nikakve dileme da izvođač mora vratiti objekte u prvobitno stanje. Tu dileme nema. Ono na što sam spreman i što očekujem, tu će vjerojatno biti sad radno nekakvih pravnih tumačenja na ovaj ili na onaj način, ali ono što sam rekao, građani neće ostati prepušteni sami sebi i mi ćemo sigurno iza njih stati. Na koncu na koji način i kako, idemo korak po korak. Priča se da Vik nema novca za plaće, jako drski trol, s druge strane piše po Facebooku brojeve spisa, da se svake sokatne činjenice. A ne znam ko je jako drski, ne znam ko je, što to on piše, nema tu problema oko plaća, mislim da tu nema nikakve dileme, da je to sve okej. Naime, ozbiljne činjenice o izmjenama projekta putem FIDIC inženjera. Pa ono što je bitno kod ovog projekta, ja mislim da je to možda u jednom trenutku izgubilo se iz etera, to je, sjetit ćete se one državnog inspektorata koji je u stvari u jednom trenutku odradio sve ono iz svoje nadležnosti. Jednako tako, ja moram ovdje reći da smo mi od početka, pogotovo inicijativi građana Zvijezde, svu dokumentaciju dali na uvid. Ja sam čekao, gradonačelnik traži da im se to isprinta, ali nas smo upozorili pravnici da to baš tako ne može ići. Mi tu nemamo šta skrivati, niti smo išta skrivali. Na koncu i ova zadnja priča sa tim EPO-om, pa eto, onda EPO je rekao da tu nisu ni na koji način zloupotrebljena europska sredstva, niti je bilo kakvog kriminala, korupcije. Mislim da provjera svega je podložna, svi smo podložni provjerama, nema tu neke posebne dileme. Što se tiče inženjera, FIDIC-a, tehničkih rješenja, stvarno ne bih sebi davao za pravo da to previše komentiram, mogu imati svoje mišljenje koje je na razini laika.
Mislim da nije pametnije da se odmah utuži dok nema stečaja i zastare za te ljude. Pa ja sam vam rekao da ako dođe do tih nekih pravnih upitnika ili pravnih postupaka, da će tu grad sigurno stati za svojih građana i tu neke dileme nema. Prvo mislim da ovdje nikome nije u interesu, pa ni izvođaču, ali ovdje ću naglasiti ni nadzornom inženjeru, pa ni voditeljima projekta koji su sve vanjski na javnoj nabavi izabrani dionici ovog cijelog procesa, da nikome nije u interesu da se nešto posebno sudimo. Čini mi se da bi to bilo tako nekako. Tu su sad neko pitanje na mobitel. I da ne plaća grad. Ako mene opet pitate, ja ću opet ostati na tome da izvođač mora odraditi svoje. Ukoliko dođe do nekih pravnih upitnika, to ćemo sve rješavati. Da li će se raditi garaža u Zvijezdi? Neće se raditi garaža u Zvijezdi, jer te novce Karlovac nema, a pogotovo ako ćemo govoriti o kreditima. Kad govorimo o kreditima, usmjerili smo ih na sufinanciranje vrtića i škola, a vrlo vjerojatno u jednom trenutku na izgradnju nove sportske dvorane. Imam jedno pitanje na, šta je ovo? Što se čeka sa Brodacom od 8 mjeseci, smo zatočeni i obzidani u svojim dvorištima. Građevinske inspekcije nema. Ok, neću komentirati ime i prezime, ali znam za taj slučaj i znam da smo kao grad i ja kao gradonačelnik sa svoje strane ono što se kaže, poduzeli sve što je u našoj nadležnosti. Znam da ovo zvuči birokratski, iskreno rečeno, mogu samo podijeliti s vama vašu frustraciju. Zašto se građevinska inspekcija u tom dijelu nije puno više angažirala, ne mogu vam na to pitanje odgovoriti. Isprika. Zašto D6 kada će upisati nerazvrstane ceste i putevi vlasti sukladno vašoj odluci? To je onaj korak koji grad Karlovac je sigurno u jednom trenutku morati odraditi. Moram reći ovdje da ovaj slučaj o kojem vi sad govorite, ja mislim da je on nezabilježen u cijeloj Republici Hrvatskoj i ne bih ovdje govorio o tome da mi nešto nismo odradili, ali iskreno rečeno, kad govorimo o nekakvim prioritetima, upisima cesta, očito je da stručne službe taj dio u tom trenutku nisu do kraja prepoznale. Ja se nadam da će se ovo riješiti na vaše zadovoljstvo bez nekih daljnjih akcija, ali svjestan sam da je bizarna situacija. Zašto D6 ima hidrant, na primjer, posred zebre, lampe, žmirkaju, pametno parkiralište, sva svjetla pokvarena? Hidrant. Zašto su ta tehnička rješenja? Inače, što se tiče pametnog parkirališta, moram priznati da se ja isto to pitam. Znam da stručnjaci, odnosno stručne službe grada na tome rade i ovlaštena firma koja je u garantnom roku. Na koji način i kako oni to misle riješiti, evo, bez uvijanja, i mene zanima živo. Pogotovo jer je parkiralište kao takvo trebalo na neki način nuditi nekakva rješenja, a ovo se očito pokazalo i sa pozicije, pogotovo praćenja slobodnih parkirnih mjesta, poprilično problematično. Sad vidim, nema više pitanja. Nije valjda da sam na sve odgovorio. Mogu li se uskoro očekivati neke pogodnosti za Karlovačke koje su u mogućnosti lokalne vlasti? Pa, ajmo malo krenuti temu naopako. Znači, ne znam koliko je to ostalo u javnosti, ja vjerujem da je i vjerujem da će u veljači se to nešto i pokazati na platnim listama. Mi smo se ipak odlučili za jedan korak, a to je smanjenje poreza na dohodak i Karlovac sad to, mislim da smo gradovima smanjili najmanji porezom na dohodak. Slikovito rečeno, učiteljica i odgajateljica u vrtiću u Karlovcu će imati sigurno
reći u postocima 3%, 3% veću plaću od učiteljice i odgajateljice u Zagrebu. Naš je nekakav cilj da rasteretimo rad porezno i mislimo da su to u biti konkretni koraci koji će pomoći poduzetnicima i obrtnicima. U tom dijelu čini mi se da ćemo narednih godina vidjeti na koji način i kako. Što se tiče podrške, mislim da potpore koje mi imamo, ove godine kao i prethodnih godina najveći dio novca je išao za poduzetnike u Zvijezdi, su stvarno na raspolaganju, tu mogu koristiti najviše, te potpore mogu koristiti najviše mladi. Hidrant, još mi recite, ne znam zašto je hidrant posred zebre. Evo, otvoreno, moram vidjeti gdje je taj hidrant, da li je baš posred zebre. I zašto nova rasvjeta jako žmrka čak u prometu gdje jako smeta, ne popravlja se, tko je za to nadležan? Ako govorimo o D6, ali mislim da to je vjerojatno, radi se o jednoj lampi koja je vjerojatno pokvarna, popravit ćemo je. Potrebna je mlada radna snaga, povezivanje škola sa podijelima, kakav takav program. Pa ja moram reći da što se toga tiče, Karlovac je tu poprilično dobro strukturiran, pogotovo u kontekstu Karlovačke županije. Vi morate shvatiti da je Oružana obnovljena i da ide u centar kompetencija za mehatroniku i elektrotehniku, jednako tako i ovaj dio obrtničkih zanimanja, gdje centar kompetencija će biti u trgovačko-ugostiteljskoj školi. Mioš na Gazi je stvarno na dobrom tragu da još na neki način proširi svoje kapacitete. Sve je to rađeno u suradnji sa karlovačkim gospodarstvom i poduzetništvom. Mislim da je tu Karlovačka županija stvarno odradila odličan posao. Sjetimo se onog njihovog projekta Šestar. To je stvarno nešto što motivira i na neki način popularizira obrtnička zanimanja, ali nemojmo smetnuti od suma da je na nama cilj koliko je god moguće imati kvalitetno plaćena radna mjesta, ne samo za obrtnička zanimanja, nego za sva radna mjesta. I tu nam je cilj na neki način Karlovac učiniti poželjnim da kod nas dođu živjeti ljudi koji i raditi, ljudi koji imaju specifična znanja koje treba i dobro platiti. Ukidanje plaćanja cestarine za KLC koji rade u ZGB. Mislim da nije, mislim da to nije opcija. Neke hitne službe ne mogu do njih. Malo je reći da su frustrirani, trebaju vašu pomoć još jučer, a ne za 10 godina. Znamo svi koliko traje sudski spor. Ja sam bio na lokaciji, znam o čemu se radi i opet ću samo reći onu rečenicu da sam s pozicije gradonačelnika u okviru vlastitih ovlasti i nadležnosti odradio sve. U neke privatne sporove ne mogu ulaziti, ali nadam se da će se taj dio riješiti. Oslobađanje od plaćanja bus karte. To smo u biti imali temu sa umirovljeničkim udrugama i njihov je bio stav da se ide sa 65 godina, odnosno oni koji napune 65 godina, odnosno u mirovini su, da njih oslobodimo plaćanja. Evo, moram reći da je ovo bio moj prijedlog, malo smo razgovarali s obzirom na financije, ali vidjet ćemo kako će se to razvijeti. Pa demografija osnovno jedina ispravna demografske mjere su kvalitetno radno mjesto, mjesto u vrtiću i jedna smjena osnovnih škola. To je ono nešto što treba osigurati. Mislim da na tome radimo. Mi smo pokrenuli i ovu temu POS stanova. Tu je, čini mi se, u fazi, čeka se javna nabava, projekt je odobren, građevinska dozvola je dobivena. Vidjet ćemo na koji način će se to odraditi. Nekako mislim da stanovanje kao takvo je poprilično izazovno, premda mi u Karlovcu imamo, moram priznati da sam se ja šokirao, kažu 5000 praznih stambenih jedinica, ali to je sad jedan malo širi problem. Izbjegavate komentirati pogrešne prometne znakove.
Ja znam da ja sam trebao komentirati pogrešne prometne znakove, ali ne znam o kojim se točno prometnim znakovima radi. Vjerujem da to što vi pišete je stvarno tako. Pa ćemo vidjeti nakon ovoga da ove neke adrese koje ste spomenuli da se stvarno provjeri o čemu se radi. Porodiljne naknade. Pa ja mislim da je Republika Hrvatska s te strane, ako govorimo o demografiji i o financijama, mislim da je tu s mjerama koje ide Ministarstvo demografije i vlada, mislim da su tu stvarno odrađene dosta kvalitetne stvari. Mi smo zadnje 4 godine jako čuvali, premda to ovako malo zvuči čudno, cijene vrtića, da ih ne dižemo, ne podižemo, dapače subvencioniramo i dadilje. I tu ide dosta novca. Troškovi su porasli svima, ali tu pokušavamo na taj način brinuti da cijena vrtića, koja je u Karlovcu već 10 godina se nije mijenjala, dapače obiteljima sa 3 i više djece ona išla dolje. Mislim da je to nekakav alat koji mi možemo biti od koristi. Evo, što se tiče sufinanciranja, evo, moram priznati da sam tu i sam sudjelovao malo nekim svojim malim doprinosom što se tiče tog novog zakona. Mislim da kroz 6 mjeseci se moraju donijeti pravilnici vezani uz sufinanciranje. Mislim da će to biti jedna dobra mjera. Naravno da suvlasnici u svojoj trećini će isto morati sudjelovati. Ono što ja mogu reći sa strane grada, mi ćemo sudjelovati u onom dijelu koji se odnosi na zgrade koje su pod nekom vrstom zaštite sa trećinom novca. Nama su iskreno, reći ću i to, zanimljivi liftovi zbog invalida, odnosno starijih osoba. Tu ćemo isto tražiti model da se uključimo sa razine gradskog proračuna. Na koncu to je novac Karlovčana, Karlovčanki, poreznih obveznika. Mislim da će taj zakon, trebat će mu malo vremena da se uhoda, trebat će mu malo i više informiranja, ali nekako mi se čini da je to zakon koji smo dugo čekali. Iz pozicije gradonačelnika moram reći da sam zadovoljan. Vukovar je dobio besplatne vrtiće za sve, kako se to gleda kod nas. Dobro, mislim da možemo i o tome razgovarati, premda ja opet ponavljam da ovaj dio ulaganja u vrtiće isto je trošak. Ne treba od toga bježati. Vukovar je ipak, s obzirom na svoju poziciju, puno toga, pa i u ovim komunalnoj društvenoj svakodnevici uspio osigurati samo po osnovi toga jer je Vukovar od Vlade Republike Hrvatske, ali mislim da je kod nas nekakav balans između cijene vrtića i onog što nam treba, a to su ulaganja u nove vrtiće. Mislim da smo mi to uspjeli postići. Subvencioniranje smještaja, pa evo, to je jedna tema koju moram reći da nismo do sad zagrizli u taj dio, ali sa Karlovačkom županijom smo odradili čak i neke sastanke da vidimo na koji način i kako. Moram reći da nama predstoji i kako sad stvari stoje, gotovo 99% sam siguran da će se taj dom umirovljenika u Karlovcu novi dogoditi na prostoru bivše vojarne Luščić. Mi smo u prostoru planskoj dokumentaciji to riješili i planiramo vrlo brzo na tragu i razgovora s nekih s ministarstvom gore vidjeti što i kako. Naravno, grad nije osnivač domova umirovljenika, ali tražit ćemo rješenje u smjeru da je ta lokacija nekako u centru grada i stvarno je pristojna za jedan takav objekt. Kako komentirate da neke informacije ne dobivamo od vas, nego trolova iz vaše zgrade? Pa dobro, ja možda ne znam baš procijeniti koju informaciju trebam prenijeti, pa možete pitati mene pa ću vam ja odgovoriti. A što se tiče trolova iz naše zgrade, to su možda oni što idu na frizuru i u špeceraj. Moguće da su to ti, evo, ne znam. Ne bih sad htio praviti se duhovit, ali čini mi se da bi moglo biti tako. Besplatni vrtići bi privukli mlade. Ok, to je jedno mišljenje, to je jedna tvrdnja, premda odgovorno tvrdim da sadašnja cijena vrtića u Karlovcu s obzirom na sve one cijene koje jesu, odnosno sve ono što se događa je stvarno prihvatljiva. Vezano ljeto advent. Pa vidjet ćemo. Držim da uređenjem Radićeve će nam se otvoriti prostor da manifestacije dobiju jednu novu dimenziju.
Mislim da je ipak bitno uskladiti onaj svakodnevni život sa manifestacijama. Mislim da to ima smisla, pogotovo jer imamo što pokazati. Vidjet ćemo kako će se to razvijeti. Trolej uz vašu zgradu pišu javne brojeve predmeta. A šta da ja sad na to odgovorim? Stvarno ne znam što bih rekao. Ako je to tako, onda su baš trolovi. Malo cirkus za jednu upravu, složit ćete se. Ako je to tako, ja bih to nazvao neodgovornim s pozicije radnog mjesta, ali ne slažem se da je to baš opća pojava što vi govorite. Ili se ja nastojim stvarno odgovoriti svima, ne znam koliko sam precizan u odgovorima, ja se nadam da jesam, ali ono što stvarno držim da je na koncu i kvaliteta ove gradske uprave, mi stvarno nastojimo komunicirati otvoreno s građanima, koliko građani u tom jednom dijelu mogu to pratiti. Vjerujem da prate i mislim da smo im na usluzi. Vojarna Kupa na Borlinu, radovi na nasipu. Vojarna Kupa je u državnom vlasništvu, ali to je sad u nadležnosti Karlovačke županije. Dosta smo razgovarali, što se vidim da je Borlin danas aktivan. Dosta smo razgovarali do sad i o toj poziciji. Sigurno je da ćemo taj prostor s jedne strane s njim pokušati oplemeniti život u Karlovcu i na Borlinu, ali da sad idem sa nekim konkretnim stvarima, mislim da bi bilo neozbiljno. Nikako opće. Pa evo, vidite da se slažemo. Nije to opće mjesto da sad tu niko ništa ne radi. Pa radimo mi nešto. Zrski kaže da je nova lista poštena. Pa recimo da će svatko za sebe reći da je pošten, opet ponavljam, po dijelima se raspoznajemo ili dijelimo. Temelji za kuću bez građevinske dozvole. Stvarno ne znam kako je to moguće. Evo, odgovaram iskreno, ne znam kako je to moguće. Mi smo uvijek aktivni Borlin. Svi su aktivni, samo ste vi malo češće na mrežama, meni se čini iz Borlina. Ja svjedočim da su sva vijeća mjesnih odbora i gradskih četvrti, a i dosta aktivnih građana. Nekako taj nekakav eho ili povratne informacije dolaze ovim milionim putem, ali dobro je razgovarati, komunicirati pa i na ovaj način. Mislim da smo tu svi na dobitku i gradska uprava, pa i malo sa i ove kritike koje se čuju, mislim da je to dobro i zbog nas u gradskoj upravi. Na ovaj način to malo detektirati. Premda moram reći da nekih posebnih novina nisam baš danas čuo, ali dobro je ovim putem. Evo ga, koliko je sati? Jesu naši rukometaši na trgu? Bravo, dečki. Moram reći da smo posebno ponosni na ispraćaj iz Karlovca i da čak sam uvjeren da smo ih malo pogurali da onako življe igraju protiv Francuza, ali dobro, oni su borci, oni su heroji. Evo, ja bih se sad zahvalio, mislim da ovih sat vremena je bilo korisno. Ja vam se svima zahvaljujem koji ste se angažirali. Nastojat ćemo ovo ponoviti, mislim da bi bilo dobro, jer očito se pokazalo korisno. Ono što mogu sa svoje strane reći, ponoviti ono što sam već rekao, gdje god da jesmo, svi možemo učiniti nešto za svoj grad, netko dijelom, neko kritikom, neko prijedlogom i budimo podrška jednim drugima. I za kraj tamo fali odbor da se završi nogostup. Znamo za tu kuću, imamo problem sa vlasnicima, vjerovali ili ne, i mi možemo imati neki problem sa vlasnicima. Hvala vam puno, živjeli.